Poštovana publiko, dragi prijatelji, cijenjeni gosti i članovi kulturno-umjetničkih društava kako iz Bosne i Hercegovine, tako i susjedne Hrvatske. Osobita čast i zadovoljstvo nam je pozdraviti sve vas. Kad vas vidimo i danas u ovako velikom broju, znamo da uživate u tradicijskim vrijednostima živog kulturnog bogatstva. A Hrvatska folklorna skupina već tradicionalno 17. put organizira smotru folklora u znak sjećanja na posljednju bosansku kraljicu Katarinu Kostaću Kotromanić pod nazivom Dani kraljice Katarine. Kraljica Katarina umrla je i sahranjena u Franjevačkoj crkvi Arančeli prije 538 godina. Točnije 25. listopada 1478. godine. Naša kraljica umrla je u tuđini, ali nije ostala zaboravljena. Sam položaj njezina groba u jednoj od najpoznatijih crkava u Rimu svjedoči koliki je ugled imala. Pred glavnim oltarom crkve jasno govori da je osoba u njemu zakopana prije smrti uživala izuzetan ugled. Grob je bio postavljen pred glavnim oltarom crkve. Nadgrobna ploča bila je ukrašena reljefnim likom kraljice u naravnoj veličini s krunom na glavi. S jedne i druge strane glave urezan je po jedan grb, kraljevski bosanski i obitelji Kostača. Ispod nadgrobne ploče bio je postavljen natpis s bosanskom ćirilicom. Godine 1590. prilikom rekonstrukcije crkve, grob je pomjeren na drugo mjesto. Nadgrobna ploča je skinuta i postavljena na najbliži stup. Tu se gubi svaki trag njezinim kostima. Današnji latinski natpis ispod nadgrobne ploče kraljice Katarine godine 1545. napravljen je rukom rimskog kaligrafa Ivana Palatino. A uspomenu na našu kraljicu Katarinu Kostaću Kotromanić još i danas čuvaju žene kraljeve Sutjeske koje u znak žalosti nose crne marame na glavi. Osobito zahvaljujemo se pokroviteljima ove kulturne manifestacije, članovima Hrvatske folklorne skupine Bobovac, kao i svima ostalima koji su na bilo koji način pomogli da se ova tradicionalna manifestacija organizira. Zahvaljujemo se načelniku općine Kaknja, gospodinu Nerminu Mandri, predsjedniku gospodinu Marinku Čavari, Ministarstvu raseljenih osoba i izbjeglica, pomoćnik ministra Zdravko Beljo,